Zahvaljen Isusi Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam za. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijep vam pozdrav poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, cijenjeni gledatelji i pratitelji na društvenim mrežama, ja sam Dalija Mok. U argumentima govorimo o tome može li na koji način vjernik biti autentičan na svjetovnoj sceni. Povod nam je uspješno predstavljanje Hrvatske na Eurosongu. Naši gosti su gospođa Uršula Tolj, urednica u zabavnom programu HRT-a, veličasni Tomislav Šagud, župnik župe Presvetog Trojstva Prečko i urednik bloga sagud.xyz i gospodin Slavko Nedić, urednik glazbenog programa HKR-a, te putem telefona veličasni Želimir Bagavac, župnik župe Sveti Kuzme i Damjena Kaštelir. Dobrodošli. Hvala lijepa. Hvala. A vi nam se, poštovani slušatelji, možete javiti i porukom na 099-460-9988 te na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija pratiti prijenos uživo, postavljati pitanja i ostavljati svoje komentare. Evo, poštovani slušatelji, na početku današnjih argumenata odlazimo u Kaštelir gdje nas čeka veličasni Želimir Bagavac. Veličasni Bagavac, hvaljen Isusi Marija, dobro nam došli. Hvaljen Isusi Marija i dobro jutro vama i vašim gostima u studiju, kao slušateljima i gledateljima vaše emisije. Evo, što nam možete reći o Marku i njegovoj obitelji i s obzirom da ipak poznajete Marka, kako je Marko svjedočio svoju vjeru? Pa ovih dana je puno toga lijepo napisano i rečeno o Baby Lazanji, tako da ja smatram neću reći ništa novoga. Prije svega rekao bih, Marko je jedan divan mladi čovjek, iznimno talentiran i vrijedan po pitanju glazbe i u sve to jako lijepo odgojen, zahvaljujući svojim divnim roditeljima iz Umaga. Ja sam ga najprije upoznao u našoj crkvi gdje je redovito dolazio na liturgijska slavlja, a onda mimo toga upoznao sam ga također i preko obitelji njegove zarušnice Elizabete iz Kaštelira, gdje je Marko često boravio. Iz tih nekoliko susreta s Markom odmah nas je sve osvojio svojom vedrinom, jednostavnošću i skromnošću. A ovo drugo pitanje po pitanju svjedočanstva vjere, rekao bih da Marko svoju vjeru i svoje kršćanstvo ne doživljava samo onako usputno na jedan deklarativan način. Marko, a koliko znam, i njegova obitelj iz Umaga, a isto također obitelj iz Kaštelira, zapravo doživljavaju vjeru na malo ozbiljniji način. Svi oni su praktični vjernici, te tako oni duhovnu snagu za svakodnevni život zapravo crpe iz redovitog sakramentalnog života. Uostalom, to je Marko javno posvjedočio kada je negdje rekao koliko voli i koliko mu znači Euharistija. U tom kontekstu, iz perspektive ne samo mene kao svećenika, nego kao svih vjernika, njegov primjer kao mladog uspješnog čovjeka koji javno, tiho, nenametljivo svjedoči svoju vjeru je za sve nas poticajno i složit ćemo se svi, vrijedno svake pohvale. I ako mi dozvolite, ovdje bi iskoristio priliku da se javno zahvalim ovim krasnim obiteljima i Markovoj obitelji iz Umaga, njegovim roditeljima koji su ga tako lijepo odgojili, a isto tako se zahvaljujem njegovoj drugoj obitelji iz Kaštelira, obitelji njegove zarušnice, koji su de facto dugi niz godina moji prvi suradnici i jako dobri i zauzeti naši župljani. Veličasni Želimire, možemo li reći da je Marko ujedinio naciju? Evo, i što današnji mladi mogu naučiti od Marka? Može li im on biti primjer jednostavnosti i primjer poniznosti? Pa složio bih se s vama da je Marko bar nakratko ono što se kaže ujedinio naciju. Svi jako dobro znamo, toliko je proteklih dana razveselio ljude, od onih najmanjih pa do najvećih, od one simpatične vrtičke djece pa do naših starijih sugrađana.
Ujedinio je sve generacije i roditelje i djecu, stare i mlade. Na tome bih mu čestitao i od srca zahvalio. A što se tiče poruke za mlade, pa rekao bih ovako, ovaj pozitivan Markov primjer govori ne samo mladima, nego i svima nama, kako je zapravo lijepo biti autentičan i svoj, dobar i skroman, i u sve to na jedan nenametljiv, tihi i jednostavan način javno svjedočiti svoju kršćansku vjeru. Na to smo uostalom svi pozvani, a tajna autentičnosti, rekao bih, je najprije imati u svome srcu, u svojem životu, najprije mjesta za dragoga Boga, a onda u isto vrijeme u svome srcu i svojim životima imati mjesta za sve ljude. I onda nakon toga zapravo dolazi uz to, dolazi dobrota, jednostavnost, skromnost i ona zarazna vedrina. Ja bih ovdje stao i najprije bih vam se zahvalio od srca na vašem pozivu, a našem Marku, cijelom njegovom bendu, njihovim obiteljima, kao i svim vašim slušateljima, evo, želim svako dobro u životu i obilje Božeg blagoslova. Veličasni Želimire, od srca vam hvala na gostovanju u današnjoj emisiji. Lijep vam pozdrav, hvaljen Isus i Marija. Čuli smo veličasnog Bagavca, župnika iz Kaštelira. Marko Purišić, Baby Lasagna, u švedskom gradu Malmeu osvojio je drugo mjesto na natjecanju za pjesmu Eurovizije, pri čemu je doista imao najveći broj glasova publike, a grad Zagreb mu je priredio u nedjelju doček na glavnom trgu. Večeras ga očekuju njegovi umažani. Kako vi vidite ovaj uspjeh, s obzirom da ste neko vrijeme bili i urednica natjecanja za pjesmu Eurovizije? Pa nema formule. Kad bi postojala formula, onda bi svako pobjedio tko bi htio, svaka zemlja bi, kad bi otkrila tu formulu i otkrila neki način na koji se dolazi do pobjede, onda, ne znam, godinama za redom pobjeđivala. Ali ono što sam ja iz iskustva shvatila, da je jako, jako važno biti autentičan i svoj. Znači, pogotovo u posljednje vrijeme, i to se mijenjalo, kakve su se pjesme, kakvi su se umjetnici predstavljali na Eurosongu, mijenjalo se kroz vrijeme. Čini mi se da je u zadnje vrijeme baš naglasak na autentičnosti, da pobjeđuju ljudi koji su svoji, koji izvode glazbu u koju vjeruju, koji se prezentiraju na način na koji se prezentiraju i inače. Dakle, ne onako, nisu se samo za Eurosong preodjenuli, pjevaju nešto inače ne pjevaju, prezentiraju se kako se inače ne prezentiraju. To mi se jako sviđa. To mi je jedan zgodan pomak koji se dogodio, mislim, najprije s Maneskinom, a možda i nešto prije još sa ovim predstavnikom Nizozemske, čini mi se. Ali zanimljivo je, mislim, svi znamo kako je Marko došao do Eurosonga i stvarno je tu bilo i sreće, ali i baš puno te njegove osobnosti koja je nekako pronašla svoj put do velike pozornice. Hvala najljepša, veličasni Šagud. Kako biste vi komentirali, to jest jeste li primijetili, evo, nešto pozitivno, lijepo, dobro? Mislim da smo svi primijetili nešto pozitivno, lijepo i dobro u ovoj cijeloj priči, pogotovo evo što je gospođa Tolj navela, i ta jedna autentičnost koju, ja mislim, svatko cijeni. Nitko ne voli kopiju, makar bila najbolja kopija na svijetu, svi ćemo cijeniti radije i onu autentičnost koja je slaba, koja je puna grešaka, ali vidimo da zaista izvire iz negdje, iz dubine srca. Ali evo, mislim da smo se ovdje našli ne samo kako bismo komentirali kako je sve lijepo, nego bilo je tu i svakakvih komentara, vjerujem, možemo vidjeti i po društvenim mrežama i pogotovo i od strane onih koji sebe smatraju, koji se trude živjeti vjeru, a vidio sam i tu puno i nekakvih negativnih komentara. Htio bih sad krenuti jedan možda malo širi kontekst. Sam primijetio da dosta mi u Hrvatskoj imamo jedan, posuđen se reći, nešto što bih opisao kao podanički mentalitet, da ne kažem mentalitet kmetova, gdje
Ko da stalno još uvijek nakon 30 godina neovisnosti tražimo nekakvu vanjsku potvrdu. Pa evo, i mi vrijedimo, i mi smo sposobni za nešto, bez obzira ne samo na međunarodno priznanje, nego i zaista puno toga s čime se možemo ponositi u našoj zemlji. I sad bih to malo htio preslikati i na jedan mentalitet kršćana kojeg zamjećam barem u Hrvatskoj, ne znam kako je vani, gdje kada se pojavi netko tko je u očima svijeta porastao, onda i saznamo da još cijeni vjeru ili da je vjernik, onda odmah se na to kačemo. Evo vidite, i ovaj misli pozitivno o nama. Kao da imamo potrebu stalno tražiti potvrdu svoje vlastite vjernosti, pa ako mogu isporediti ko nekakva nesigurna curica u petom razredu, kad neki dečko iz osmog razreda ju pogleda, onda sva cvijeta. Nekad osjećamo kao da je taj mentalitet prisutan među nama. A ono što sad imamo u situaciji oko ovog Eurosonga ili Eurovizije, se to sada kaže, službeno, da se pojavio netko tko je, ajmo reći, rasturio u toj jednoj svjetovnoj kategoriji, a tko je vjernik. I kao da se mi sada osjećamo, evo ga vidite, i mi imamo konja za trku. I onda s jedne strane se događa, evo pokušavamo nekakvu svoju vrijednost utemeljiti na tome, a pogotovo mi kršćani bismo trebali biti imuni na to, budući da imamo u svojoj vjeri to da smo Božje djeca, nema veće potvrde od toga i svoga identiteta. Ali s druge strane onda i tog, pod navodnicima, konju za trku pokušavamo staviti nekakve okvire i očekivanja kakva bi ta osoba trebala biti, a to je pogotovo pogubno kada to pokušavamo napraviti na jednom kreativnom području kao što je glazba, gdje je izaći izvan okvira ono što čini razliku, ono što možemo reći čini uspjeh, kreativnost. Evo, baš smo govorili o toj autentičnosti. Ja sam čitao svakakve komentare, evo super, sve dobro, ali zašto baš takve naušnice, ili sve dobro, ali zašto, ne znam, da je žena u pitanju, vjerojatno bi bila zašto je haljina prekratka ili nešto tako. I mislim da općenito jedan stav koji moramo imati u susretu s nekom drugom osobom je susresti osobu tamo gdje se ona nalazi. Svi smo mi na nekakvom putu u vjeri i svi smo mi u jednoj ruci maleni. Ja sebe doživljavam malenim u vjeri na putu. Isus kaže da posebno pazimo da te malene ne sablaznimo, to jest da ne počnemo postavljati nekakve prepreke i okvire onome koga Bog poziva i ko treba rasti u vjeri. I s druge strane, u konačnici, ko smo mi ovdje sada da bismo počeli postavljati okvire? Tko od nas pozna dotičnog? Možda si odmah i malo i prefamiliarni odjednom postanemo. On je Marko, on je, pa nikoga od nas nije ni vidio, niti zna išta o njemu. I onda još počnemo stavljati okvire kakva bi ta osoba trebala biti. Ono što Isus prvo radio, Isus prvo što je učinio, se utjelovio, to jest došao je tamo gdje smo mi, došao je na našu razinu. I onda je slušao. Ovo vrijeme koje on proveo u Nazaretu u skrovitosti nije bilo samo vrijeme posvećivanja u radu, nego i slušanja ljudi, boravka među njima. Ja mislim da je to onaj pristup koji mi moramo imati prema svakome i ko se kao vjernik deklarira. Jednostavno čuti tu osobu i nekako pustiti da raste tamo gdje je. Postoje ljudi u njezinom životu, vjerujem u njegovom životu, koji su bliski. Čuli smo tu i svećenika, on ima i svoga župnika, vjerujem i mnoge prijatelje koji su vjeruju, konačni članove obitelji, koji će biti ti koji će ga možda negdje uputiti, ispravljati i tako dalje. Postoji, netko može reći, i dužnost vjerne kako neko postaje javna sablazan i tako dalje, da počinje ugražavati tuđu vjeru zašto se deklarira vjernikom, čini suprotno, opomenuti. Postoji, ali to je u prvom redu zadaća biskupa i imamo primjere toga, ali ti primjeri koji su se evo i događali možda i u svijetu politike, nije se biskup jutro probudio i odlučio, sad ću dati izjavu i očitati bukvicu nekome, nego je tu prethodilo jako puno osobnog razgovora prije nego što se došlo do takve nekakve, možemo reći, krajnje odluke. A sigurno to nije na nekome koje je to vidio nešto, sad se sjetio i sad će on početi komentirati posvuda kako bi neko drugi trebao biti.
Upravo ćemo o tom komentiranju velečasni nešto kasnije. Gospodine Nediću, evo, svi znamo, kao što je gospođa Tolja rekla, na koji način je bebi lazanja, dakle, došao na Doru, da nije Žaža odustala. Kako je moguće da članovi žirija ne prepoznaju mlade i talentirane hrvatske glazbenike? Ma, ima tu puno stvari. Naime, sam sam bio dugi niz godina član žirija mnogim ovoga festivalima i naprosto se zna dogoditi da ti nešto ovoga promakne. Međutim, ja kao vjernik, ne znam kako će to nekima zvučati, ja kao vjernik to gledam ovako. Dakle, ovo je definitivno na dijelu ono iz Matejevog evanđelja: kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Zašto je Žaža odustala? Ko zna, ma u stvari vrlo jednostavno. Ona je odustala rad toga što je Gospod definitivno imao namjeru da ovaj mali dođe tamo i da rasturi. Prema tome, dakle, našao da nije odustala Žaža, odustao bi neko drugi. Dakle, naprosto bi se to ovoga moralo dogoditi. Zašto neki članovi žirija nisu prepoznali? Dakle, samo ocjenjivanje koji puta zna biti malo problematično. Naime, kad ti dobiješ moć i vlast da odlučuješ jedno, odnosno drugo, što odabrati, što ne odabrati, koji puta tu ide ovoga ona glazbena stručnost, koji puta tu idu, ne znam, neki osobni afiniteti. Ne može čovjek svaki puta doživjeti isto. Ja moram priznati, ja priznam javno, dakle, ja prvi put kad sam čuo snimku pjesme ovoga od Bebi Lazanje, meni je to bilo okej, dobro je, zanimljivo. Kad sam ga vidio na pozornici, dakle, najveća snaga te pjesme nije samo u toj snimci, nego u toj energiji koju su oni s pozornice dali. Evo, ja se sad naježim kad se sjetim, dakle, tog nastupa, i tu je cijela poanta, a to nijedan član žirija ne može vidjeti. Ja bih dodala da je jako važno koje se i upute daju u žiriju, što mi sad ne možemo naravno znati jer tamo nismo bili. Ponekad, ne znam, kad sam ja predsjedavala žirijem, znači, bilo je pjesama koje bi bile izvrsne za Zagrebački festival ili za Splitski festival, a za Doru, kako sam ju ja tada te godine zamislila, nisu bile dobre. Dakle, ja sad stvarno ne znam i ne bih htjela ni braniti, niti objašnjavati žiri koji je radio na ovoj Dori, ali mogu govoriti iz svog osobnog iskustva. Dakle, biraš, zadaš si kakvu Doru želiš, kakve pjesme želiš i izabiraš si za taj festival pjesme koje su najbolje za to. Ja sam tada svima koji su sudjelovali rekla, mi nismo birali najbolje pjesme, točka, nego smo mi birali ono što smo mislili da će biti najbolje za Doru, odnosno za Eurosong te godine kada smo birali, na primjer. Tako da ima jako, jako puno još elemenata, jer ponekad, kažem, evo, neka lijepa pjesma koja bi možda pobjedila na Splitskom festivalu, možda nije ono što bismo poslali na Eurosong. Možda je, možda jedne godine baš želimo u tom pravcu, ali druge godine ne. Druge strane, samo da dodam, dakle, ova pjesma je definitivno prava pjesma za Euroviziju, jer smjer kojim je Eurovizija osla, dakle, ona je postavljena kao festival zabavne glazbe, pa za festival pop glazbe, dakle, sad je to najmanje popa ovoga u ovih zadnjih par godina, i ovo je definitivno bio pun pogodak, i dokaz tome je i ovoga reakcija publike, gdje je uvjerljivo osvojio ovoga prvo mjesto. Čula sam sad, recimo, spomenimo Švicarsku, ali u kontekstu, oni nemaju ovo što mi imamo, Doru, nego oni imaju istraživanje 6 mjeseci ili ne znam koje vrijeme, dakle, što je popularno sada u Europi, na taj način zapravo onda oni izabiru pjesmu, odnosno izvođača koji će nastupati. Svak traži svoju najbolju formulu. Nije ni ta formula loša, očito da nije, zato što, evo, meni se ne sviđaju isto komentari koji napadaju sada Švicarca. Zašto bi, to uopće nije loša pjesma. Meni je sasvim logično da je žiri dao puno bodova takvoj pjesmi, jer je to vokalno zahtjevna pjesma. On i repa i skoro operno pjeva i pop pjeva, to je jako dobra pjesma. Tako da meni to nije ništa čudno i krenuti u smjeru komentiranja Eurosonga kako je namješteno, kako je to neka velika prevara, kako je to urota protiv nas, mislim da je nepotrebno. Treba gledati sve ono pozitivno što nam Eurosong donosi, i Dora što nam donosi, ako volimo takve stvari, i na to se koncentrirati.
Idemo mi na našeg Marka Purišića, Baby Lazanju. Gospođo Tolj, evo, mnogi primjećuju kako je zapravo ova mlada ekipa napravila nešto što do sada u cijelosti nije pošlo niti jednom Hrvatu, ni jednom hrvatskom predstavniku. Odradila je sav posao uoči Eurosonga sama. E, to vam isto ja ne mogu točno reći, jer nisam bila ove godine u ekipi za Doru, koliko su oni sami, koliko nisu sami radili, ali danas je showbiz postavljen zapravo na tim nogama društvenih mreža, gdje puno toga odrađuješ sam, jer je to i poželjno tako raditi, a ne da ti to nekakva ekipa radi, jer što si autentičniji, što si svoj, što si više toga sam napravio, jasnije i bolje ćeš se pokazati publici. Pogotovo kada imaš neku ideju. Ja kad radim neki posao i kad imam neku ideju, volim imati tada sve u svojim rukama, zato što zapravo najbolje razumijem tu ideju i najbolje je mogu interpretirati. Tako da u tom kontekstu, koliko su oni radili sami, vjerujem da jesu, ali vjerujem da su imali i potporu i da je, kažem, u današnje vrijeme to više nije ni tako neobično. Možda nekada prije, ako je umjetnik morao sve sam, a nije se moglo sve sam jer nisi imao mobitel, nego ti je za bilo šta snimi trebala baš profesionalna kamera, a to nitko nije imao nego televizije, onda je situacija naravno bila drukčija. Danas se stvari mijenjaju. Vrlo vjerojatno, dakle, nemoguće je kompletno cijelu produkciju napraviti sam, jer činjenica je, dakle, tebe šalje tvoja nacionalna televizija tamo. Prema tome, dakle, velik dio organizacijskog posla, međutim, onaj kreativni dio, dakle, tu su oni definitivno napravili ovoga najveći dio ovoga sami, i ono što se meni baš kod tog njegov... Je praksa nas na HRT-u da i pustimo taj dio. Ponekad nas to i košta, jel? Ponekad shvatiš da si možda trebao manje pustiti izvođaču da bude kreativan i upozoriti ga na neke potencijalne mine, ali naravno da, recimo, sve, znači, efekte na sceni, sve ako želimo neke efekte, da će to nacionalna televizija financirati, jer pokriti, jer je to tako. To je zapravo jedna suradnja. Naravno da ni Hrvatska radiotelevizija nema beskonačan bunar novaca i da sad možemo plaćati, ne znam, ako se sjećate nastupa Rusije koji su bili uvijek spektakularni, ne pamtim one godine kad je on hodao po stepenicama koje nisu postojale tamo, zato što naravno toliki budžet se nema, ali ponekad budžet uopće nije bitan. Pobjedio je Duncansa koji je svirao na klaviru, pobjedio je Portugalac koji je stajao na sceni, pjevao na mikrofonu bez dima, bez vatre, bez nikakvih specijalnih efekata. To je rizik ovoga pustiti posebice nekom mladom. Da, međutim, ovo je definitivno bio pun pogodak, jer dakle, oni neopterećeni svim onim zakonitostima koje inače treba ispoštovati, dakle, naprosto su kreativnosti dali ovoga na maštu, što u pjesmi, što poslije u koreografiji, definitivno, a takvim kreativcima mislim da je samo nebo granica. Hvala vam, najljepša, veličasni Šagot. Evo, Markova karizma, jednostavnost i vjera u Isusa Krista oduševljava ljude diljem svijeta. Kao što smo mogli čuti od veličasnog Želimira, njegova javna izjava, na primjer, o molitvi prije jela, te svjedočanstvo vjere nakon pobjede na Dori, evo, dodatno su povećali upravo to divljenje prema njemu. Što takvim stavom, po vašem mišljenju, može Marko poručiti mladima? A mladi pogotovo dosta gledaju tko je na televiziji, tko je kakav, i od tuda skupljaju ideje. Danas većini je televizija i oni koji se više prikazuju na televiziji. Da, televizija ili mobitel, ajmo reći, nešto se kreće. Da. Mediji, ljude koji vide tamo su oni koji čije stavove ih oblikuju. I tu je vrlo, ajmo reći, prometno, on koji je prije 5 godina bio aktualan, ja s krizmanicama radim, oni više ne znaju za te ljude, nego samo tko je sad, može biti netko tko je već 15 godina ima karijeru, pa i danas aktualan. I svakako tu je ono nešto što se može zapitati, aha, pa nije to samo za bakice, možda tu nešto postoji, to se sve sadi negdje, i obično ljudi posegnu za vjerom kada se nađu u nekakvoj kritičnoj situaciji, nekad Bog i tako organizira da možda lupimo do dna i da se onda počnemo pitati. I vjerujem da to je, neće se niko sjetiti, aha, pa Baby Lazanja kojeg sam ja slušao je rekao da se moli, pa idem ja sada probat, ali sve to tvori jedan mozaik
koji mi slažemo svijetu i negdje tu možda, aha, vidio sam ovaj se moli pa sam tu nešto čuo pa idemo možda ja, možda je tu negdje rješenje moga problema ili možda nešto tu ima. I važno je, opet kažem, ne stavljati na njega, njemu sada svetačku auru, niti on to sam želi, a i postoji razlog zašto crkva svece nakon smrti proglašava i kada, i to nakon što se, da se izrazim, dobro ohladi osoba, da prođe neko vrijeme da sve sjedne i onda tek možemo o tome razgovarati, pa i između ostalog da se ne bi stavio jedan teret koji niko nije pozvan nositi na njega i on je tu da bude svoj. I ovaj dio, ta vjera je dio njegovog identiteta i kogod hoće prihvatiti njega, mislim, dužni smo uvijek prihvatiti cijelu osobu, ne samo onaj dio koji nam se sviđa, to se zove iskorištavanje i objektivizacija osobe. A može li kršćanin biti izoliran i smije li biti izoliran od svijeta? A mi smo poslani u svijetu, evo slušamo iz Ivanovog evanđelja i ovu veliku svećeničku molitvu i poslanje ovih dana, već nama svećenica malo da opet Ivan 15 ili 16, ali kaže, oče, molim te da oni nisu od svijeta, ali ostaju u svijetu i kako živjeti u svijetu, ne biti od svijeta, odgovor ćemo čuti sad ovu nedjelju, a to je poslanje Duha Svetoga. Poslani smo u svijet, ja često volim reći, nismo stavljeni na svijet da se snalazimo, nego smo ovdje sa određenom misijom. Izabrani smo, jučer smo imali evanđelj, Sveti Matej Apostol je bio izabrani smo i odaslani u svijet, da u konačnici svjedočimo tu svoju vjeru i damo svjedočanstvo. Postoji puno načina na koji se to može dati, a u konačnici svaki puta kada činimo nešto što je lijepo, pravedno, dobro, mi svjedočimo Božju karakteristiku i upućujemo ljude prema toj vrijednosti koja se nalazi u samome Bogu. Samo bih htio dodati ovo vezano uz molitvu, dakle koliko sam pratio malo tu njegovu ovoga priču vezano uz molitvu, dakle nije on fake molitelj, da je sad iskoristio i molitvu kao dodatni bonus, jer realno gledajući, dakle u ovakvoj sustavu Eurovizije baš nije pametno previše pričati o Bogu i ovoga i o molitvi. A ni pouka nije rečena radi toga da bi sad, evo vidite, na ono, ja molim, ovo što je časni Tomislav rekao, ja molim, pa molite i vi. Naprosto to je njegovo svjedočanstvo, dakle njegova priča, on ne zna kako bi to ga drugačije rekao, a definitivno da vjeruje u snagu molitve koja mu pomaže. Mislim, vjeruje, plus toga, ako se ne varam, u onom jednom intervjuu kad su ga pitali otkud mu tolika snaga i toliko uvjerenja, on je rekao, pa čekaj, koliko ljudi, jako puno ljudi moli za mene, dakle, ne može se dogoditi ovoga nešto drugo. Tako da mislim da je ta molitva definitivno ona snaga nutarnja koja ga goni dalje. Hvala najljepše. Evo Slavko, pitanje za vas, a možete i vi, gospođo Tolj. Više puta su se naši predstavnici nekada i požalili da imaju skroman nastup, jer se, kao što smo malo prije rekli, na pozornici sve plaća, evo od rasvijete nadalje i tako dalje. No, spomenimo ovdje svakako da i od Abe, pa evo do Marka ove godine, rijetko koji natjecatelj su je ostvario doista takve prepoznatljive glazbene karijere. I može li Marko napraviti puno toga na našem tržištu ili treba ići možda na europsku razinu, Slavko? Pa mislim, najprije, ne znam koliko slušatelji i gledatelji znaju, dakle, Marko Purišić nije anonimac. Dakle, on je čovjek koji je već prije toga imao poprilično zavidni glazbeni put, dakle i kao član grupe Mantra, koja je u Njemačkoj jedna od najpopularnijih grupa. Dakle, imali su album broj 1 na njemačkoj top listi. Kao autor napisao je također puno pjesama za druge izvođače. Prema tome, nije on netko kome se ovo dogodilo. Dakle, to je čovjek koji, kao što je on sam kazao, dakle, nakon posla kojeg ovoga radi, sjedne i zatvori se u svoja četiri zida, hvala Bogu i Nikoli Tesli ovoga, eli, na ovoj svojoj silnoj tehnici, pa mogu sjesti u svoja četiri zida i uz pomoć laptopa i kompjutera napraviti ovoga čudo. I definitivno ono što je zanimljivo, dakle, on je jedini izvođač ovog Eurosonga koji je sam napisao i tekst i glazbu i aranžman. Prema tome, dakle, i za čovjeka koji to sam napravi, ne može se to dogoditi slučajno. Ono, evo, kao potrefilo se. Mislim da je njegov
Rim Team, definitivno rezultat poprilično puno pjesama. U ostalom, ako upišete ime i prezime njegovo na YouTube-u, naćete puno toga. A da li o nekakvoj karijeri, dakle u inozemstvu, on već ima, ali definitivno, dakle, Hrvatska za ovaj kapacitet koji on ima, ja osobno smatram da je premala, plus toga što nas ima 3,5 miliona, pa sam New York je 4 puta veći nego cijela Hrvatska. Prema tome, definitivno koliko, može više. Ali sve ovisi koliko će biti brz, jer smo čuli kako danas trendovi prolaze. I i ako ne iskoristiš tu pozornost medija i ljudi koju imaš sada, onda ti se može dogoditi da ne ostvariš karijeru koju si mogao ostvariti pod pozornošću. Znači, koliko sam čula, on ima spreman album, tako da se ne bojim onda za njega, i sad samo ovisi baš o njegovom radu i trudu sad narednih mjeseci, ako vjerujem da mu je prvo na pameti da se odmori i da pobjegne od svih i od svega, meni bi bilo na njegovom mjestu, ali je jako, jako bitno uhvatiti ipak taj zamah i taj interes koji se događa, zato što danas živimo u takvom svijetu da nam se stalno nešto novo nudi i stalno imamo nešto novo na našim malim ekranima što nam zaokuplja pozornost, tako da taj nekakav bljesak koji ti se otvorio, ako si na primjer glazbenik i želiš da je glazba tvoj put, onda moraš iskoristiti. Ali ovo do sad je u stvari pokazalo da realno gledajući on ima veliki potencijal za uspjeh, jer činjenica je da mu se u relativno kratkom vremenu dogodilo neopisivo puno toga. Dakle, život se korijenito promijenio, i ono što mi je bilo zanimljivo, mislim da je Duško... Nije ni prvi ni zadnji, znamo jako puno slučajeva gdje se tako nešto dogodilo isto. I propali su, da. I nisu propali, nećemo tako reći, ali evo, nisu napravili puno. Ovdje htio dokazati samo, naime, da iako ga, evo što je Tomislav rekao, ne želim stavljati ga na oltar, međutim, činjenica je da ta njegova vjera i ta molitva definitivno mu je jedan veliki i čvrsti korijen da ostane normalan. Zanimljivo mi je njegovo viđenje, što je, mislim da je to Duško Čurlić jednom izjavio kako je bio tamo s njim, da u stvari on je upoznao dva Marka. Dakle, jedan Marko koji kad stane na pozornicu, cijela arena dirigira cijeloj areni. S druge strane, Marko izvan te arene, gdje je jednostavan čovjek i dalje normalan usprko svemu, mislim da je to vjera koju ovoga ima. Ovdje je već spomenut ovoga i župnik i svi. Ja bih htio spomenuti svakako još jednu osobu koja mislim da je vrlo bitna i značajna, to je njegov vjeruštelj Daniel Damjanović, također vrhunski glazbenik, bio u grupi Poklon, on mu je bio vjeroučitelj, i sam Daniel priča o tome kako je Marko bio osoba koja je puno propitivala. A kad smo kod pitanja, onda postoji nekoliko kategorija ljudi, dakle oni koji pitaju zbog pitanja, oni koji pitaju zbog tog da se naprave pametni, a postoji treća kategorija, to je ljudi koji pitaju jer ih stvarno zanimaju odgovori. Mislim da je Marko baš bio u ovoj trećoj kategoriji i tražio pitanja. Naravno, izvor jednom kad ga nađeš, treba ostati uz njega. Hvala najljepše, Slavko, velečasni Šagud. Koliko zapravo mi trebamo sad biti osjetljivi i pažljivi prema Marku. Naravno, ovo što je rekla i gospođa Tolj, nećemo mi njega niti uništiti, ali opet da taj dečko opstane u ovom svijetu. Ma sigurno je da se on suočava s nekakvim izazovima, zato što je izložen puno više nego svi koji nisu izloženi, jer ja sam, ajmo reći, ko župnik i svećenik, izložen donekle, i vjerujem da, kak se kaže, tko visoko leti može nisko pasti ako ne bude pazio, i da se njemu nešto dogodi, puno će biti i veći pritisak nego da se nekome za kog nitko ne zna, i lakše će kroz to proći. Što želim reći, budući da je izložen, sigurno su tu sad veće i duhovne napasti, sigurno i đavo više želi da napravi od, umjesto svjedoka vjere, da napravi nekakvu sablazan, i mislim da mi svi imamo dužnost moliti za sve one koji su javno izloženi, kako bismo podijelili taj pritisak, jer i na neki način on i dalje je naš predstavnik. I stoga pozivam da, evo, uključe ne samo njega, nego i sve te ljude koji su, u koje su uprta svjetlo pozornice, da im Bog da snage da mogu biti ono za što ih je tamo poslao, ako ih je poslao.
Hvala najljepša. Gospođo Tolj, treba li, kao što neki glazbenici poput, čini mi se, Žaka Houdeka zazivaju godinama, maknuti žiri iz natjecanja za pjesmu Eurovizije, dakle Doru, i treba li možda isto napraviti na razini Eurosonga? Pa bilo je već to. Znači, imali smo dugi niz godina Eurosong gdje je samo žiri odlučivao, pa su onda pokušali da samo publika odluči i na kraju, evo, dobili smo jednu kombinaciju. Ja, kao što sam rekla, nema formule, nema recepta, zato što to je glazba i to je podložno, znači, svakom se može sviđati zapravo različita glazba i možemo gledati isti Eurosong, a evo nas je ovdje četvoro, možda bismo odabrali svako od nas drugog pobjednika, a možda bismo neke godine odabrali istoga. Ja nisam tu pametna, nemam još tu nekako svoje mišljenje koje bih temeljila na nekim argumentima, zato što mi bismo uvijek bolje prošli. Znači, recimo, ja sam bila na Eurosongu one godine kad je bila Albina, po glasovima publike mi smo prošli u finale, nismo prošli zbog žirija. Isto tako je bilo i s Klapom Smora, s kojom nisam bila u Švedskoj, ali sam ih pripremala za taj put. I svi moraju još ljudi znati da žiri glasa na generalnoj probi, dakle dan ranije. I tu se izvedbe razlikuju. Netko zna možda lošije pjeva, da ne kažem falšat, na generalnoj probi, žiri mu ne da dovoljno bodova, a kasnije u finalu ja dobro pjeva i zapravo se svi pitamo kako on od žirija nije dobio. Ne znam je li pametno dati sve publici, to je možda čak i linija manjeg otpora, jer onda nitko ni za što nije odgovoran, publika je tako odlučila, ali nisam sigurna. Mislim da je ova nekakva kombinacija zapravo dosta, dosta realna. Što vi mislite kao glazbenik? Biste li vi glazbenike isključili iz ocjenjivanja? Pa, dakle, evo, čekam da završite, da velim. Ja nikako ne bi struku isključio red toga što, ako ostaviš publici, činjenica je da neke zemlje, bogatije zemlje, su u stanju kupiti puno tih glasova i onda bi se događalo da u stvari pobjeđuje samo onaj koji ima više novaca. Dakle, struka definitivno mora biti, međutim, evo, Uršula, vi ste rekli, struka sa smjernicama. Sad ste me podsjetili što se tada događalo. Događalo se ono susjedski glasovi, što je onda, mislim, što je isto meni isto normalno kad se ljudi ljute. Kako je on njemu dao? Naravno, Danska, Švedska, oni pričaju skoro sličan im je jezik, vjerojatno imaju iste zvijezde. Ja znam kako volim ove njihove detektivske serije, i danski glumci glume u švedskim i švedski u glumci. To je jedno tržište, ili mi koji govorimo slične jezike. Naravno da će nama neki pjevač iz Bosne i Hercegovine ili iz Srbije biti možda draži, ili ćemo ga više razumjeti, njegovu pjesmu ćemo razumjeti, pogotovo ako pjeva na svom jeziku, ćemo ju razumjeti više prije nego neku finsku pjesmu i tako dalje. Ali opet se dogodi neka pjesma koja osvoji sva srca. Definitivno, dakle, struku treba ostaviti, samo struci definitivno treba dati konkretnije smjernice. Dakle, politiku definitivno maknuti iz svega toga, jer evo, mi smo ove godine ipak imali od strane ocjenjivanja žirija, dakle, bilo je puno stvari, ne volim govoriti urotu, ja čak ne bi to rekla, zato što, ali bilo je. Zato, ja to ne bih rekla, zato što je to toliko veliki broj žirija, da ako bi ti tu išao, pokušao nešto manipulirati, to bi procurilo. Ne možeš dogovoriti, znači, 12, 13, 15 zemalja i se još u 15 zemalja po 5 članova žirija. Mi možemo žiriju jednu cijelu emisiju napraviti, pa evo, za kraj emisije molit ću vas samo kratko, doista, zvijere rečenice, trebamo li žaliti za statusom pobjednika ili ne? Velečasni Šagut. Mislim da ne. Mislim da se dosta postiglo i da ne trebamo, kao što sam rekao na početku emisije, tražiti tuđu afirmaciju. Mi smo vidjeli, evo, znamo ko smo, što smo, primili smo nešto i očekujemo još puno toga da ćemo primiti od gospodina Marka Purišića. Hvala najljepša. Ja isto mislim da ne treba ni za čim žaliti, ni u životu, a pogotovo ne na Eurosongu. Uspjeh je postignut, dojam je ostavljen, to je naš najbolji rezultat, prvi, drugi, prvi po glasovima publike, možemo uvijek reći, ne treba ni za čim žaliti. I na kraju krajeva, ponovit ću, nije ni švicarska pjesma uopće loša.
Dakle, mislim da je drugo mjesto za nas daleko bolja opcija nego prvo, jer zamisli da moramo sve ovo organizirati, da sva ta svita dođe kod nas, mislim da je ovo puno, puno bolja opcija. Ostalom, to sam često ponovio, dakle, Ivan Pavao je bio drugi pa je proglašen svetim, prema tome, dakle, ta opcija mi je puno draža. Međutim, jedna rečenica samo... Vole bi drugi. Jedna rečenica samo za kraj, dakle, nacijo draga, ne znam, volje li vi bebi lazanju ili ne, ali činjenica je da osim Olivera i bebi lazanje, dakle, nitko Hrvatsku u glazbenom smislu nije toliko ujedinio. Prema tome, dakle, to je čovjek koga definitivno treba podržati kako ko na razne načine, ali u svakom slučaju stati i biti mu potpora, a ne očekivati od njega da bude Sveti Petar ili nešto slično. Hvala najljepše na gostovanju. Hvala lijepo. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, cijenjeni gledatelji i pratitelji na društvenim mrežama, Markov primjer ujedno je poruka svima nama, posebno mladima, koji su možda malo više medijski prisutni, da je lijepo biti autentičan, da je lijepo biti svoj. Neka se ne srame svog kršćanskog identiteta i da se ne boje svjedočiti javno svoju vjeru. Na jedan nenametljiv način biti autentični kršćani, to je u ostalim poziv i poslanje svih nas. Ja sam Dalija Mokse, vas lijepo pozdravljam, hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. A vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam za. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.